sada, jer za 5 godina će biti kasno. Sada je vrijeme i ovo treba biti naše vrijeme, a ne nikomu. Dalje vlast, dalje vlada. Treba vladati narod, jer je narod onaj na kome se temelji država. Mi trebamo postavljati vlast, a oni trebaju biti podređeni nama. Trebaju raditi u našu korist, a znamo. Zato tražimo da ova nevlada plaća. HDZ odlazi! Svi smo mi nekad imali snove i oni su na njih pokušavali oduzeti, ali mi se nećemo i dalje dati. Mi ćemo i dalje sanjati i pokušavati ostvarivati svoje snove i zato ćemo i dalje nastaviti prosvjedovati. Smatraju nas to što su bili pisali po medijima da smo huligani i vandali. Mi to nismo što smo sad pokazali ovim mirnim prosvjedima. Mi smo samo očajna mladež koja se ustala i borimo se za bolje sutra! Tako je! Znak svega ovoga, sad ćemo zapaliti 4 lampiona za pokoj ove današnje vlade i za vjeru u bolju budućnost. Neka to bude svjetlo u mraku koje trebamo slijediti i ne dajmo im da nam unište snove! Bravo! Ne znam, okrugla 2000. Ajmo se mekniti. Više nemamo novaca. Nemaju davice.